Primjer, onda kad ti, na primjer, uči ezan za namaz, a tamo te nešto društvo zove u kafanu da sjednete, ti ga, aj nema veze, Bogo, ti klanjat ću drugi put. Kraj, ti si birao, znači u toj odabiru prioriteta, znači između tvog namaza, to jest u tom slučaju, da li će se zamjeriti Allah dželešanu ili će se zamjeriti prijatelj. Ti si odabrao prijatelj. Nemoj ti meni govoriti da si ti neki musliman, tu nema islama nigdje. I nemoj ti meni govoriti da je tvoj šehadet iskren, nije ti iskren. Jer ti si rekao, ešhedu en la ilaha illallah, kazao si, svjedočim da nema drugog božanstva za mene osim Allah dželešanu. Ti to svjedočiš za sebe, ne da li ima, da li nema, u svijetu se zna da nema, ali nego ti kad kažeš šehadet, ti govoriš o svojoj svijesti prema Bogu. To znači šehadet. Da za mene nema drugog božanstva osim Allah dželešanu. Šta to znači? To znači da za mene je najskuplje naređenja Allah dželešanu. Najskuplji zahtjev mi je zahtjev Allah dželešanu.